je s radovima na projektu aglomeracije Kaštela Trogir. Specijalna policija BAT obilježila 32. obljetnicu postojanja. Dio brodskih linija u prekidu. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Grad Solin nije samo grad djece, već i sporta. To se potvrđuje iz godine u godinu vrhunskim rezultatima solinskih sportaša. Kao i uvijek, zlatna odličja stižu dva sporta koja se već tradicionalno povezuju s gradom Solinom, a to su džudo i streljaštvo. Streljaštvo i džudo dva su sporta koja su u Solin donijeli olimpijske predstavnike i olimpijske medalje. Ta se tradicija nastavlja do današnjih dana jer su u grad pod Jadrom stigla dva nova zlata. Trnovit je put od malih dvorana do svjetskih tronova. To najbolje znaju treneri koji od rane dobi prepoznaju perspektivni talent. Naravno, uvijek može biti bolje što se tiče uvjeta, međutim zadovoljan sam sa svim, tako da radimo u tome što možemo i radimo vrhunske rezultate. Judo klub Solin najuspješniji je judo klub u državi, a Marko Božić njihovo je novo lice. Definitivno najveći uspjeh u mojoj karijeri. Treniram već 11 godina, te sam zadovoljan sa svojim uspjehom i mislim da će biti još većih uspjeha. A četverostruki olimpijski predstavnik Petar Gorša ima i legitimnu nasljednicu, i to u mladoj i perspektivnoj Ani Ćukušić. Pa polako sve to treba ići polako, stepenica po stepenicu. Naravno sam napravila veliki korak, nadam se da će u budućnosti biti još većih i boljih medalja i većih natjecanja. Ali za sve to treba ići polako i jednostavno ići korak po korak. Uspjesi neprestano dolaze, a sportaši bi voljeli da i ulaganja prate sportske rezultate. Nije da ne dolaze, no prostora za napredak ima, priznaju nam sportaši. Imamo svjetsku i evropsku medalju seniorsku u našem klubu, 15 evropskih svjetskih medalja u mlađim uzrastima. Evo, sada je Marko novi potencijal. Toga su svjesni u gradu Solinu. Glavni je cilj zadržati trenere i sportaše u gradu kako bi se kontinuitet rezultata nastavio. Ono što grad radi, naravno, ne samo da nije dovoljno, jer, evo, to ću reći njima ovdje, za postići i održavati ovakve rezultate jedan i dva puta, to je lako, ali imati u kontinuitetu dobre i kvalitetne rezultate, a ova dva kluba to imaju, to sasvim sigurno nije lako, iziskuje znatna materijalna sredstva. Jer sport je najbolji predstavnik za Hrvatsku, ali i za lokalnu zajednicu. Nije to samo u Solinu, znamo da je tako i svim gradovima, i u Splitu i Zagrebu, a i prije svega i u cijeloj Hrvatskoj. I najveći promotor u svijetu su hrvatske zapravo sportski rezultati koji postižu bilo pojedinačno, bilo reprezentaciju. Najtrofejniji klubovi u džudu i streljaštvu u Hrvatskoj nastavljaju podizati letvicu za ostalu konkurenciju. A na ljeto je vrijeme za najveću pozornicu. Što je s radovima na projektu aglomeracije Kaštela Trogir? Nakon dvije godine, projekti su u završnoj fazi. Do ljeta bi trebali biti završeni. Više detalja slijedi u prilogu. Održana je konferencija aglomeracija Kaštela Trogir, koja obuhvaća realizacije projekata u posljednje dvije godine na području Kaštela, Trogira, Segeta i Okruga. Do sada su učinjeni veliki iskoraci po pitanju izgradnje same kanalizacije i vodoskrbne mreže. Ljudi u 21. stoljeću nisu imali priključenje na vodoopskrbu. Dakle, to su sve stvari koje možemo kazati da su lagano iza nas. Svi ovi ugovori koji su sada u tijeku, oni su skoro na preko 90% izvršenosti. Se stekli uvjeti za priključenje oko 5.500 stanovnika, odnosno 5.500 priključaka, a nekih 17.000 stanovnika na kanalizacijsku mrežu i oko nekih 2.500 stanovnika po pitanju vodoopskrbe. Konkretno za ugovor A1 koji obuhvaća područje ispod ceste D8. Okončenje ugovora očekuje se do početka ljeta, a do tada bi građani trebali biti priključeni na javnu vodoskrbu i odvodnju. Ugovor A1 i A0 na području Kaštela ispod D8, iznad D8 je, dakle, na gotovo 90% izvršenosti, a ugovor A2 je na području Segeta, Okruga i Trogira, on je na nekih 80%. Više informacije o današnjem stanju i stanju unazad dvije godine kazat će nam gradonačelnik grada Kaštela. Meni je drago da ova priča ide svom kraju. Koliko smo čuli od direktora, tu smo na 90% izvršenja projekta, a to je ujedno i vidljivo na samome terenu. Na za 2-3 godine, ovako kad bi imali
prema medijima razgovore o vodoopskrbi i kanalizaciji, uistinu je bilo teško vama reći da ljudi iznad D8 nemaju vodu i kanalizaciju. Evo danas, nakon dvije i pol godine, je situacija sigurno puno drugačija. Ono što, evo, provjereno znam, građani s područja Kaštel, Kambelovca, Gomilice i Sučurca, velik dio je se na vodoopskrbu već spojio, dakle imaju pitku vodu, neki su se već prespojili na kanalizaciju, neki su u fazi spajanja. Po pitanju samih radova očekuje se da će sezona proći mirnije što se tiče gužvi, te da će ostati samo tehnički pregled radova. Evo da mi uistinu ćemo imati puno čistiju, mirniju turističku sezonu u Kaštelima, da bagera praktički skoro pa više neće biti. Ono što vidim, evo, postavljate direktoru, dokad traje. Znači, ugovor je do 31.12.2023. Ono što iz razgovora, evo, i sa direktorom i sa izvođačima, znam da, evo, uistinu su radovi u samom kraju i da na ljeto njih nešto i neće biti. Mislim da će to biti taj period upravo izvršavanja tehničkih pregleda i spajanja građana na vodoopskrbu i kanalizaciju. Unatoč problemima sa kojima su se susretali svi koji su bili sudionici u ovim projektima i radovima, napokon su došli do završne faze i zadovoljavajućih rezultata. Specijalna policija BAT obilježila je 32. obljetnicu postojanja. Ove godine bez pratnje medija i političara, za razliku od prethodnih obljetnica kojima je prisustvovao i sam državni vrh predvođen predsjednikom. No jedino su naše kamere danas imale pravo pristupa. Tim smo povodom upitali predstavnike BAT-a o obećanom sastanku s gradonačelnikom nakon što su zbog medijskog i političkog pritiska aktualne vlasti u Banovini bili prisiljeni napustiti prostorije u Vili Dalmaciji te doći u Mravince. Više u prilogu. I po olujnom nevremenu, buri i kiši, pripadnici specijalne policije BAT, vojske, braniteljskih udruga, regularne policije i svih dijelova Hrvatske danas su se okupili u bazi u Mravincima ne bili obilježili 32. godišnjicu osnutka postrojbe koja je dala veliki obol u obrani domovine i pobjedi u domovinskom ratu. Vojni uspjeh popločan je u krvi jer su za slobodu naše države svoj život dali 12 pripadnika jedne od najelitnijih postrojbi pobjedničke Hrvatske vojske. Budu obitelji poginulih, prvenstveno koji su najbitnije u ovom slučaju, pripadnici specijalne policije aktivni, umirovljeni i ostale udruge proistekle iz domovinskog rata. Znači nekakva malo, ajmo reći, intimnija atmosfera, sad kako će to shvatiti, ne znam. Svečanost je započela minutom šutnje te polaganjem vijenaca nakon svečane himne. Vijenac su prvo položili obitelji poginulih hrvatskih branitelja, a nakon njih čelništvo udruge BAT i braniteljskih udruga iz cijele Hrvatske zajedno s načelnikom policije Slobodanom Arendićem. Dakle, mi danas obilježavamo 32 godine od uspostave specijalne jedinice BAT, specijalne jedinice policijske uprave Splitsko-dalmatinske, i zajedno sa roditeljima i obitelji naših poginulih kolega se sjećamo tih slavnih dana, tužnih i slavnih dana. Mislimo da je to dobar zalog za budućnost i hrvatske policije i hrvatske države prije svega. Na ovogodišnju obljetnicu nisu pozvani ni mediji ni političari, što je bila praksa sve do sada. No ne i naših kamera koje su dobile ekskluzivno pravo pristupa. Su se naša ratna braća, nije bilo teško doći po ovom ružnom vremenu. Vidjeli ste vani kako je bilo, svijeće se nosilo, jedva se stalo na nogama, ali sjećanje na domovinski rat je jedna trajna obaveza svima nama. Baza u Mravincima privremeno je sjedište udruge BAT nakon što su pod pritiskom aktualne vlasti napustili svoje sjedište u Vili Dalmaciji. Politička trakavica vuče korijene već godinu dana, a u sve se umješao i DORH. Iz BAT-a poručuju, novi poziv ni kompromisno rješenje iz Banovine nismo dobili. Proglašeni uzurpatorima gradskih prostora, nelegalni graditelji, svašta nešto. Na kraju su se, ajmo reći u neku ruku, čak i ispričali, rekli su da ne ispričali, nego su javno izjavili da mi nismo ništa krivi, nego da su krive službe koje su nam dale ta odobrenja, iako je prva priča bila da mi nemamo nikakva odobrenja i tako dalje. Uglavnom jedna ružna priča za koju smo mi mislili da je moguće da će se riješiti
bez medija, bez trakavica, bez prozivanja, bez ružnih riječi. Eto, žao što je tako onda upravo suprotno završeno s trakavicama i sa rigorom. Naravno da nam je žao, mi prije nego što smo uopće istupili u medije, mi smo bili prozvani, ne znam, 5-6 puta, na stvarno jedan ružan način, proglašeni privilegiranima, ovakvima, baš je bila jedna ružna slika, kao da smo uzurpirali u najmanju ruku glavnu zgradu Vile Dalmacija. Mir i tišina oblik su pasivnog otpora braniteljskih udruga prema svim političarima. Jer kako su i sami istaknuli, obilježavanje ovako velike, ali opet i tužne obljetnice, nije razlog za nova politička previranja. Još nema spremanja jaketa, kaputa, dugih rukava, barem ako je gledati današnju vremensku prognozu. Što se tiče reda plovidbe, dio linija u prekidu je zbog nevremena. S terena se javlja kolegica Marta. Kiša i nevrijeme rezultiralo je određenim promjenama u prometovanju trajektnih i katamaranskih linija. O tome će nas najbolje izvijestiti gospođa Jelena Ivulić iz Jadrolinije. Gospođo Ivulić, kakav je današnji plovidbeni red? Pa evo, zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta u prekidu su nam sve katamaranske linije, Split, Hvar, Vega, Luka, Lastovo, Split, Vis, Split, Bod, Jelsa. Što se tiče trajektnih linija, u prekidu su Martin Makarska i Sučuraj, Drvenik. S obzirom na zaista nepovoljne vremenske uvjete, jačanje bure, pa jugo bura, sve se izmijenilo. Molimo svakako da nas putnici prate preko medija, preko naših prodajnih mjesta, preko naše web stranice kako bi mogli planirati svoje putovanje. Kako promet trenutačno teče i kakva su vam očekivanja za nadolazeću turističku sezonu? Pa evo, veselimo se Uskrsu, nakon ne pamtim koliko godina, već Supetar nam od 1.4. starta sa 12 linija, tako da što se toga tiče, evo već to je jedan dobar pokazatelj da očekujemo pojačan promet, očekujemo ono odličnu sezonu. Evo, dosta nam je ove mirne zime, tako da se svakako veselimo na dolazećoj sezoni koja nam starta s našim Uskrsom i evo, nadamo se što ranije i ranije da počne i što kasnije da završi. Gospođo Julić, hvala vam na izdvojenim minutama. Hvala vama. Svjetski dan limfedema obilježava se 6. ožujka, a inicijativa Život s limfedemom iz Splita i ove godine podsjetila na sve teškoće s kojima se suočavaju oboljeli od ove bolesti. Slijedi razgovor s gostom dana. Gospođo Koharević, dobrodošli u naše današnje vijesti. Evo, nedavno je zapravo obilježen Svjetski dan limfedema. Malo par, evo, riječi više o ovoj bolesti. Zapravo javnost je slabo upoznata. Svjetski dan limfedema je obilježen 6. ožujka. Obilježava se više od 30 godina diljem svijeta. No, nažalost, u Hrvatskoj se još uvijek malo zna o limfedemu. Limfedem je bolest limfnog sustava, događa se ili kao posljedica nekih urođenih malformacija ili nakon hirurških zahvata tijekom života u bilo kojoj dobi. Hoće li se pojaviti nakon takvog zahvata, to nitko ne zna, međutim najčešće se događa kod onkoloških bolesnika, pogotovo kod žena nakon operacije dojke, karcinoma dojke i tada ruka počne naticati i jedina terapija je ručna limfna drenaža i bandaža. I to ste u pravu, doista se malo zna, u Hrvatskoj pogotovo pacijenti lutaju od ordinacije do ordinacije, liječnici ne znaju dovoljno limfedemu i mi nemamo limfologe, imamo specijaliste koji se bave limfedemom, međutim to im nije prva struka i trebali bi svi zajedno i oni kao struka i mi kao laici i pacijenti malo više se upoznati s tom bolešću, jer jedino dijagnozom možemo konačno početi rješavati naše probleme, međutim limfedem nije izlječiv. Optimist sam po prirodi, pa svakom kažem to što nije izlječiv ne znači da treba odustati. Može se živjeti s limfedemom, upravo zato se naša inicijativa i zove Život s limfedemom, ali uz malo više senzibiliteta struke i pomoći države i informiranosti svih nas možemo imati kvalitetan život. Limfedem je tu, ali
možemo živjeti s njim. Naravno, nije riječ o smrtonosnoj bolesti, ali život je itekako otežan kada je ova bolest prisutna. Tako je, nije riječ o smrtonosnoj bolesti, ali pacijent ako zapusti taj limfedem, ako ga na vrijeme ne otkrije i dođe već u neku fazu teškog oblika limfedema, tad može, uglavnom se u stvari događa da u to vrijeme pokupi još 2-3 bolesti, organizam više pati, imunološki sustav je slabiji, češće oboljevaju i najmanja viroza vas nekad može pokositi. Posebno je to bilo za vrijeme korone. Nadam se da je to vrijeme to iza nas, mada ne znamo nikad je li zaista otišlo, ali evo, na ovaj način želimo osvijestiti javnost i struku o limfedemu, jer je on tu među nama, a najveći je problem to što mnogi ljudi ne znaju da imaju limfedem. On se često miješa s pretilošću, ali nije svaka pretilost limfedem, kao što nije svaki limfedem pretilost. Tako da tu je najvažnija dijagnoza. A sporo se do nje dolazi? Da, sporo se do nje dolazi i onda je ključna terapija. Terapija je limfna drenaža, isključivo limfne masaža, nego limfna drenaža, to znači individualni pristup svakom pacijentu gdje liječnik ili fizioterapeut ili limfoterapeut mora reći je li to limfedem kojem pomaže limfna drenaža i onda idemo u borbu limfna drenaža, kombinacija s bandažama i sutra je novi dan, tako mi kažemo. Sutra je novi dan, ali naravno što je sa zdravstvenim odgovarajućim osobljem? Naglasili ste 6. ožujka da njega zapravo također nedostaje. Tako je, već 4 godine mi apeliramo na javnost upravo zato da se malo više i zna o limfedemu i često nailazimo čak iz medicinskih krugova na upite, onako sramežljivo, oni ne smiju istupati javno da nešto ne znaju, međutim ne znaju ni oni dovoljno. Nažalost, limfedem je tu ko zna koliko godina već, a mi ga ne otkrivamo. To što mi obilježavamo 6. ožujka, to je onako, to je da znamo da limfedem postoji, ali nažalost, naši dan svaki dan. Naš dan, mi smo, bolest je neizlječiva, dakle, mi sutra, ako bude loše vrijeme, ako bude jugo, možemo očekivati da jedan ekstremitet ili oba, ili i ruke i noge mogu počnu oticati i onda bandaža, limfna drenaža. Na limfnu drenažu ne možete doći na red kako vi mislite, možda jedan put godišnje. Iako imamo jako dobre rezultate i jako dobre ljude, stručne ljude, prije svega terapeute u splitskoj bolnici, no njih nedostaje. Isto koji što nedostaje educiranih liječnika, specijalista imamo, ali onih koji se bave limfedemom nemamo dovoljno. Bilježi li se povećan broj oboljelih kada je ova bolest u pitanju? Kakvi su uopće upiti proslijeđeni vaše inicijative? Bilježi se zato što se bilježi i povećani broj onkoloških bolesnica i bolesnika, ali uglavnom žene oboljevaju. I međutim, točan broj oboljelih od limfedema mi nemamo u Hrvatskoj. Voljela bi da bi neko iz stručnih krugova razuvjeri pa kaže evo imamo broj, mislim da nemamo, jer ako i imaju bolnice, a nemaju oni koji idu u privatne ordinacije ili u privatne kozmetičke salone, jer nama treba stručna pomoć. Nebitno će mi to dati limfoterapeut koji je u bolnici ili fizioterapeut ili u privatnoj praksi, bitno da drenaža bude učinkovita, da nakon 2 ili 3 drenaže vidimo da je taj otok manji i da znači to nije od juga, da je odjednom se promijenilo vrijeme pa je nama bolje. Već da drenaža ima učinka i bandaža koja isto ubrzava limfu. Međutim, na tu bolničku terapiju mi moramo čekati jako dugo, po godinu dana, nekad i više, nekad i duže. Posebno su ugroženi onkološki bolesnici jer oni imaju primarnu bolest. Teško je suočiti se s dijagnozom karcinoma, a onda uz to još i limfedem. I oni su naravno prioritetni pacijenti i upravo zbog toga, zbog povećanog broja pacijenata, nedostatka stručnog osoblja, opet ponavljam, imamo stručne ljude, imamo pametne ljude, liječnike, međutim, oni su, zdravstveni sustav je inače preopterećen i prije korone bio sad pogotovo,
To su ljudi koji se bave svojim prvim specijalnostima i oni bi se trebali više posvetiti limfedemu da bi mi pacijenti mogli doći na red kako treba, bar da dobijemo drenažu dva puta godišnje, već bi bilo puno bolje nego ovo što imamo sada. Da. Inicijativa Živo s limfedemom nastavlja dalje. Naravno. Vama hvala na gostovanju vijestima. Hvala. Na zamolbu holdinga Splićanka Split, u čijem je sastavu djelomično i naša kuća, upućeno je pismo zamolbe Svetom Ocu, čiji tekst donosim u nastavku. Vaša svetosti, usuđujemo se uputiti vam ovo pismo koje je utkana naša duboka poniznost prema vašoj svetoj osobi i vašem nebeskom poslanju. Upravo ste nas svi, Sveti Oče, potakli da u sklopu arhitektonskog i sociološkog projekta nalik vašoj zamisli nazvanoj Borgio Laudato Si, naravno u manjim razmjerima, stvorimo grad vode i vjetra u kojoj vam u prilogu šaljemo prigodnu knjigu. U njegovoj izgradnji koristili smo se najmodernijim znanstvenim ekspertizama i studijima o okolišu i oklopljenosti arhitekture u prirodni ambijent. Zbog toga je naš grad vode i vjetra na nekoliko svjetskih promocija proglašen najljepšim i najuspješnijim primjerom zahvata u prirodu. U našem gradu vode i vjetra sagradili smo crkvu posvećenu Svetomu Jeronimu. Za nas rimokatolike ta bogomolja u njemu ima središnje mjesto. Naš grad vode i vjetra sagrađen je u srcu povijesne Hrvatske, na morskoj obali nadaleko mjesta Pisak. Cilj nam je bio da u tom prostoru ostvarimo onaj od vas često ponavljani princip prema kojem mi vjernici imamo zadaću da vrijednosti modernog individualizma suprotstavimo negativnim zahtjevima industrijskog društva. Zalagali smo se u gradu vode i vjetra kao i vaši suradnici u Castel Gandolfu za etiku prostora, za etiku onoga što se inače naziva holističkom ekologijom. Vama je, Sveti Oče, posve razvidno zbog čega je nebeskim patronom našega grada vode i vjetra određen upravo Sveti Jeronim, veliki učitelj crkve, jedan od njezinih prvih temelja. Čovjek koji je rođen na hrvatskom tlu i kojega su naši preci, jednako kao i mi danas, štovali kao oca svoje vjere, kao gotovo mitsko biće koje nam je donijelo pismenost i prevelo svete knjige na narodni jezik. Sveti Jeronim učio je svoju crkvu i njezine vjernike da je nepoznavanje Svetoga pisma u isti mah i nepoznavanje Isusa Krista. Sveti Oče, umjesto da se u miru i tišini posvetimo nauku vjere, neki ljudi u Republici Hrvatskoj, prvenstveno rukovodeće strukture u toj sredini, žele nam obezvrijediti i srušiti grad vode i vjetra. Ti moderni vandali počeli su brutalno napadati naše urbanističke ideje i počeli su nasrtati na ljudskost te izravno napadati postojanje naše crkve Svetoga Jeronima, prijeteći kako će je srušiti. Molimo vas, Sveti Oče, da našu bogomolju posvećenu Svetomu Jeronimu u gradu vode i vjetra zaštitite od ljudi koja u njihovom djelovanju ne vodi kršćanska ljubav, nego rušilački nagon. Ljudi su to koji ne shvaćaju duboko religiozni sklad prirodnog i društvenog okoliša. Ljudi su to koji već sutra žele srušiti Svećev hram. Ljudi su to koji nasiljem kreću protiv našeg grada vode i vjetra. Oni su protiv našega grada i naše crkve Svetoga Jeronima krenuli uvredama i nerazumijevanjem. Oni su na sveca nasrnuli psovkom. Mi im nismo odgovarali, ponudili smo im drugi obraz da i njega ponize. Usprkos svemu, mi danas, poput pravih kršćana, stojimo na istom onom svetom mjestu gdje su prije 14. stoljeća Slaveni prvi put došli na Jadransko more. I na tom svetom mjestu mi od novovijekih vandala i rušitelja branimo skromnu bogomolju Svetoga Jeronima koju smo sazidali. Pri tome zazivamo Božju milost da spasite nerazumne ljude. Vaša svetosti, vi ste jedino biće na svijetu koje može potpuno osjetiti dubinu naše boli zbog spomenutih događaja. Vi ste utočište slabih i najbolje razumijete razmjere nepravde koje je izložen naš grad vode i vjetra i njegova crkva posvećena Svetomu Jeronimu. Sveti Oče, spasite crkvu u Hrvata. Gradsko društvo Crvenog križa Kaštela u četvrtak od 8 do 13 sati održat će drugu ovogodišnju akciju darivanja krvi. Detalje donosi kolegica Sara. Prema godišnjem planu Crveni križ Kaštela će tijekom godine organizirati ukupno 11 akcija darivanja krvi na području grada. I to na 4 lokacije, 2 u Sučurcu te u Gomilici i Novome Kaštelu. Nakon ove akcije u ožujku, sljedeća planirana akcija je 18. travnja. To je standardno uvijek dobra akcija. U samom odazivu davatelja krvi
je jako dobar zbog toga što tu već postoji klub. Ja uvijek to kažem da je to jedna grupa entuzijasta ljudi koji se okupljaju, koji stvaraju dobru vibru i koji zapravo na taj način pomažu da se ta krv odnosi, da se što više ljudi odazove i da se što više jasno i prikupi krvi. Crveni križ Kaštela je zapravo osnovan u, ja bih rekla, u novije vrijeme, odnosno u vrijeme Domovinskog rata. Tad je postao na ovom području samo Crveni križ Splita i još neki drugi križevi. Uglavnom 1991. godine smo mi osnovani. Što se tiče humanitarnih akcija, znači stalno prikupljamo krv, pomažemo, stalno prikupljamo donacije kroz hranu, kroz higijenske potrepštine vezano evo sada za potrebe Ukrajinaca, vezano za potrebe naših domicilnih ljudi, znači to su sve one osobe koje su u socijalnoj potrebi. Najčešće je to ona grupacija koja ima pravo na minimalno zajamčenu ovoga potrebe i njima se zapravo, makar ima još grupacija koje imaju pravo na ostvarivati pomoć kod nas. Krv je jedini nezamjenjivi lijek, a služi spašavanju ljudskih života i liječenju raznih bolesti. Koliko je zapravo odaziv mladih, kazat će nam zamjenica ravnatelja Crvenog križa Kaštela. Svako 3 mjeseca muškarci mogu davati krv redovno, a žene svako 4, izuzev tromboferaze. I očekujemo zaista jako dobar odaziv. Kažem vam jednu dobru priču, dobru vibru koja će se događati na toj akciji. Mlada osoba može da početi davati krv sa 18 godina i više, ne može davati ranije. I zapravo tu oni krenu ili kad se dogodi neka dobra priča kroz neke klubove i tako, pa su nekakva događanja i onda se tako omasove i vole na takav način pomagati. Pomaganja su silna, jer darivanje krvi je, ja uvijek to kažem, to je jedna vrsta nacionalnog resursa. To je nešto što vi ne možete nadomjestiti s ničim. Ovo područje naše Splitsko-dalmatinske županije je zaista veliko. Bolnica je velika, potrebe su silne, osobito od kako su se neki odjeli otvorili gdje kod samih zahvata i slično trebaju velike doze krvi. Za darivanje krvi potrebno je 8 do 12 minuta, te naravno prije samog dolaska posjetiti liječnika te napraviti ritualne preglede koje darivanje krvi zahtjeva. Kad se uzima, znači krv, uzima se 4,5 decilitra, jel? I s tim da uzima se uvijek malo više, ono što ostane u epruvetama, jer svaka doza koja se uzme od davatelja, ona ide na analizu. Tako da bilo bi dobro reći ljudima da imaju nekakve skepse prema tome, ta se krv analizira, tako da ako osoba ima ikakvih problema, a da ne zna da ima nekakve probleme po pitanju krvi, i to je zapravo jedan dobar pokazatelj. A prije svakog darivanja krvi se obavezno napravi jedan, ajmo to tako kazati, općeniti pregled kod samog liječnika. Naglasak je na tome da pri darivanju krvi treba biti iskren, jer davanjem neistinih podataka ugrožavamo svoje i tuđe zdravlje. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav! U Dalmaciji na istoku zemlje te u Gorskoj Hrvatskoj pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu, dok je na zapadu blago smanjenje na oblake. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 12, Kaštela 12, Metković 13, Makarska 11, Imotski 9, Omiš 12, Hvar 11, Supetar 12, Vis 12, Trogir 12, Sinj 9, Vrgorac 10 i Zagreb 10. Prognoza za sutra. U većini krajeva pretežno sunčano, u unutrašnjosti ujutro slab mraz, a sredinom dana će mjestimice biti više oblaka uz mogućnost za kratkotrajnu kišu, ponajprije na krajnjem istoku. Na kopnu vjetar umjeren sjeverni i sjeveroistočni, dok će na Jadranu puhati umjerena do jaka bura i sjeverac, mjestimice s olujnim udarima.
Prognoza za sljedeća tri dana. Pretežno sunčano na Jadranu i vedru. U nedjelju uz južinu promjenjiva na oblaka. Vjetar na kopnu većinom slab, u nedjelju i umjeren jugozapadni. Očekivane temperature zraka. U četvrtak jutarnja 4, dnevna 12, u petak jutarnja 6, dnevna 14, dok će u subotu jutarnja biti 7, a dnevna 16 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Umjerena bura okrenuti će na sjeverozapadnjak, a u nedjelju će zapuhati jugo. Temperatura zraka u postupnom porastu. Mladi Hajdukovci napravili su do sada najveći uspjeh u povijesti akademije. 15. ožujka 2023. godine u 18.30 odigraće utakmicu četvrtfinala Lige prvaka mladih protiv kluba Borusije.